U okviru onoga što je bilo tačka sporenja duže vrijeme je bio zahtjev SDA da se u sporazumijevanju i dogovaranju po njima obezbedi i uputi NATO-u takozvani nacionalni plan za članstvo u NATO-u. Mi smo se oko toga dogovorili u okviru formulacije koje možete da nađete u okviru tačke 3, gdje smo rekli da će se saradnja i integracija odvijati u skladu sa Ustavom i zakonima, uvažavajući sve relevantne nivoje vlasti u okviru Bosne i Hercegovine, da će se nastaviti saradnja, što mi nikada nismo ni sporili sa NATO-om, i da će se u okviru relevantnih odluka predsjedništva Parlamentarne skupštine i Savjeta ministara odvijati ta saradnja. A dosadašnji rad komisije za saradnju s NATO-om koji formira Savjet ministara, rekli smo da će oni predlagati odluke koje će donositi predsjedništvo i Savjet ministara na tom planu.